na zeleno. Ajmo, 30, desno 3, lijevo 3, prek mosta, blato 30. Desno 0, hupser, u desno 1, hakle šoder, koči pazi, lijevo 3, hakle duboko šoder, 50. Hupseri, lijevo 1, hakle malo na prijevolju, u desno 2, blato, hupser, 30. Lijevo 1, hakle šoder, hupseri, u desno 1, dugi, šoder, koči pazi, lijevo 0, blato na ulazu sklisko, odmah u desno 3 kroz 1, brzi gore, šoder, 30. Lijevo 2 kroz 2, šoder, 30. Desno 2, gore, 30. Lijevo 1, hupser, 70, vidiš, gore. Desno 1, gore. Koču spori, sklisko na ulazu, blato, u lijevo 3, mokro, šoder i blato. 50. Desno 2 minus, malo duži, mokro, 30. Lijevo 0, desno 0, sjeci, u lijevo 1, blato, gore, 30. Desno 1, usko, hupser, malo ravno. Prijevo je desno 0, lijevo 0, mokro, dolje, gas, vidiš do stupa, mokro možda 80. Blato na ulazu, lijevo 1, prijevoj, med kuće, desno 0, lijevo 1, dolje. U lijevo 1, desno 1, 30. Desno 0, lijevo 1, hakle posle šahta, šoder 30. Lijevo 2, kratki prijevoj, izvana sklisko, gas, u desno 1, dugi, koči uspori, lijevo 2, kratki, hakle, blato na usko. U lijevo 0, 30, koči, prijevoj, jako dolje, lijevo 2, kratki, šoder, blato. Desno 0, lijevo 0, koči na vrijeme, desno 3 dolje na usko, desno 3 dolje na usko. Desno 2 minus, sklisko, u lijevo 1, hakle kratko, blato. 50. Lijevo 0, u lijevo 1, hakle šoder na usko. U lijevo 1, 30. Koči pazi uspori, odmah u lijevo 2 minus, pazi mokro, blato, 30. Desno 1, šoder, 30. Desno 0, 50, gore. Desno 0, prijevoj 30, koči pazi, lijevo 3 gore, mokro, sve u šodru. U lijevo 1, u lijevo 1, hakle sve u šodru. Na prijevoju desno 1, usko. U lijevo 1, desno 0, šoder. Na vrh 30, pazi, lijevo 2 dolje, šoder, 50. Lijevo 2, hakle i plato, šoder, dolje, 30. Desno 0, možda šoder, 30. Desno 2, hakle, blato, usko. Odmah u lijevo 2, hakle, šoder, brzo. U prijevoj, lijevo 1, 50. Koči pazi uspori, prijevoj jako dolje, desno 1, u desno 2 minus, šoder. U lijevo 3, hakle, šoder. U desno 0, duži. Na križanju, lijevo 2, hakle, šoder, sjeci. U desno 0, blato, hakle, 30 dolje. Desno 2, hakle, duboko, šoder, blato, 30. Lijevo 3, hakle, malo sklisko, 50. Gore, na prijevoj, full do sredinu, pa na desno, 70, vidiš do zadnjeg stupa. Koči, lijevo 1, u lijevo 3, brzi. Lijevo 1, u lijevo 3, brzi, hakle, šoder, 50, vidiš do znaka. Prijevoj, desno 0, u lijevo 2, hakle, malo šoder, pazi stupići. U desno 1, lijevo 1, hakle, po travi, 50. Desno 2, hakle, dugi, zatvara, šoder, hakle, malo i opet na kraju. Prijevoj, uspori, desno na sredinu, gas, 50. Desno 2, hakle, šoder, 50, vidiš. Lijevo 2, hakle, dugo, šoder, hakle, dugo, šoder. Prijevoj, desno 1 kroz 2 minus, hakle, dugo, blato, sklisko. U lijevo 0, hakle, šoder, 50. Desno 0, dolje. U lijevo 2, hakle, dugo, šoder. U koči odmah u desno 1, hakle, šoder. U lijevo 2, hakle, šoder. Prijevoj 50. Desno 1, hakle, duboko, šoder. U lijevo 2, hakle, duboko, šoder. U desno 2, hakle, malo, šoder. U lijevo 1, hakle, šoder. U desno 0, hakle, šoder, 30. Desno 1 na prijevoju, hakle, šoder, 30. Koči lijevo 2, hakle, šoder na prijevoju. U desno 1, hakle, šoder. Koči odmah, pazi, u lijevo 6 prek mosta. Lijevo 6 prek mosta, 30.
Desno 0, Hupser. U desno 1 dugi, hakle šoder. Koči pazi, lijevo 3, hakle duboko, šoder. 50. Hupseri. Lijevo 1, hakle malo. Na prijevoju desno 2. Desno 2, blato, Hupser 30. Lijevo 1, hakle šoder, Hupser. U desno 1, dugi, šoder. Koči pazi, lijevo 0, blato na ulazu sklisko. U desno 3 kroz 1 gore, brzi, gore. Šoder, Hupseri. 30. Idemo van. Lijevo 2 kroz 2, šoder, 30. Desno 2, gore, 30. Lijevo 2, Hupser, 70, vidiš, gore. Koči sklisko, blato, možda. Desno 2 u desno 3, desno 2 u desno 3. Na križenju, prijevoj, odmah u lijevo 1 dolje, 30. U lijevo 1 kraj kuće, 30. Koči desno 3, blato, haklaj, 30. Lijevo 1 kraj kuće, 30. Lijevo 1 odmah, u lijevo 3 dolje, mokro možda blato, 50, vidiš. Lijevo 0, desno 0, šoder, desno 0 na prijevoju, drži desno graba, koči na asfaltu, jako dolje. U lijevo 3, šoder, 30. U prvu. Desno 2, mokro možda, u lijevo 2, 50. Lijevo 1 na prijevoju, Hupser, gas, 100, vidiš do šume. Koči malo, lijevo 2, brzi na prijevoju, blato možda, sjeci, 50, vidiš. Koči uspori, odmah u desno 3, haklaj, školski, 30. Lijevo 3, brzi, hakle malo, šoder gore, 50. Lijevo 2, šoder možda, koči odmah u desno 6, u prvu, 50, vidiš. Desno 1 mokro, šoder, u lijevo 1 na prijevoju, blato, šoder možda, odmah uspiri tempo, desno 0 gore, druga cesta, blato, šoder na ulazu uskut, desno 0 na prijevoju, u lijevo 2 brzi, hakle šoder 50, uspori tempo, koči, prijevoj, odmah u lijevo 1 jako dolje, u desno 0 blato, u lijevo 2 blato, u koči, uspori, desno 3, haklaj, sve u šodru, sve u blatu, sve u kurcu, u lijevo 0, 30, desno 1, haklaj, blato, 30 gore, lijevo 0, gore, blato, prijevoj po sredini, 30, lijevo 2, brzi, 50, desno 2, haklaj, šoder, 30, desno 1, blato, na usko, 30, koči usko, lijevo 2 na prijevoju, 30, lijevo 0, full gas, 70, desno 1 kroz 2, blato, u lijevo 1, možda blato, u lijevo 1, na prijevoju, lijevo 1 sjeci, 30, desno 0, u 2, brzi dolje, blato, 30, Hupser, desno 2, kratki, 30, desno 2, malo duži, 80, vidiš do šume, lijevo 2, jeboti gromoći, desno 3, kratki, hakle šoder, desno 3 kratki, hakle šoder, 30, desno 0 na prijevoju, lijevo 1, minus dugi dolje, desno 0, lijevo 0, u lijevo 0, dobro, vozi, koči malo, desno, dobro, okej, nije bila zastava, jebi ga.